Ovdje razaranja neće biti dok sam ja zapovjednik. Ako budem prisiljen narediti razaranje Bule Istre, mene tad više neće biti. Tko je bio Vladimir Barović, JNA admiral koji je odbio granatirati Pulu Istru? Rojen je ne baš bajne 1939. godine. Mati mu je bila Slovenka, a tac Crnogorac. 1982. dobio je čin kapetana bojnog broda. I to u mojoj rodnoj Puli. Tu je sudjelovao o pregovorima o mirnom odlasku JNA iz Pule, gdje je izgovorio izjavu s početka videa. Razriješen je u Puli i prehitili su ga u Split i dužnost preuzima na otoku Visu. Tu je izvršio samoubojstvo, ostavivši za sebe oproštajno pismo. Odlučio sam se na časnu smrt. Ne želim ratovati s mojim bratskim hrvatskim narodom. Smatrao je kako je to suprotno crnogorskoj časti. I zahvaljujući samo njemu, Istra je ostala netaknuta.